Za mene 8. mart je međunarodni dan kada mi u Bosni i Hercegovini, ali i širom svijeta, moramo dići svoj glas i reći, nažalost, danas u 21. vijeku žene trpe različite oblike nasilja. Žene nisu ravnopravne u ovom društvu, kako u Bosni i Hercegovini, kako širom svijeta. Žena je ljudsko biće sa svim svojim sposobnostima, mora biti više zastupljena u javnom i političkom životu i mora se oduprijeti, nažalost, još uvijek postojećim patrijarhalnim stavovima. Da su sve žene s kojima smo mi, ili uglavnom žene sa kojima smo mi radili, danas također aktivne u javnom životu. Bez obzira koliko su bile ranjive i koji oblik nasilja su preživjele, one su danas zajedno s nama aktivne za bolje sutra za svaku ženu. Pa umjesto jedne ruže, lijepo je dići glas svoj i reći ko već danas pati i učiniti jedan mal, ali značajan korak da se čuje da niko ne zaslužuje da se ne poštuju njegova, a posebno njena prava.